dobro večer. Hvala vam lijepo što ste se odazvali na naš poziv za ovu konferenciju za novinare. Pozdravljam vas sve skupa ispred organizacijskog odbora malo nogometnog turnira Križevci Ožujsko KTC 2017. i malo nogometnog turnira klubova Križevci Robin Trgovine. O turniru ćemo pričat na početku ili malo kasnije, nismo se ništa izdogovarali. Draženko Kovačić, tajnik zajednice sportskih udruga, kao dugogodišnji organizator ovog turnira, će vas i ove godine upoznati s turnirom. Evo, Draženko. Evo, zahvaljujem i ja svima na dolasku. Lijepo vas pozdravljam ispred grada Križevaca, grada koji je ponosan na i ovo 19. izdanje turnira, ali isto tako i ovo prvo koje su organizatori pripremili. Moram iskoristiti priliku i svakako pohvaliti i zahvaliti su organizatorima turnira, jer vjerujem da uspješno surađuju, to su dokazali ove godine. Organizacija ovakvog turnira uvijek je izazov, pokazuje se iz godine u godinu da bude uvijek nekih novih prepreka, ali sigurno da će grad tu nastojati pomoći da svi zajedno uživamo u malom nogometnom spektaklu, koji je, pa sad već, mislim da je i opće vrijeđeno mišljenje, se etablirao kao odmah iza kutije šibica, pri čemu ona ima još puno dugovječniju tradiciju. Svakako da je grad u Križevcima interesu podržati ovakav susret, pogotovo na kraju godine i ulasku u novu godinu, u iščekivanju nekakvih jubilarnih obljetnica sljedeće godine. Jako se radujemo ovo i vjerujem da ova organizacija može svakako iznijeti do kraja ovogodišnji projekt. Pozivam sve natjecatelje, entuzijaste da se prijave. Osiguran je značajan novčani i nagradni fond. Prema tome vjerujem da turnir može kao i svake godine sad biti apsolutno na razini i opravdati sva očekivanja. Još jedan put zahvaljujem organizatorima, pohvaljujem ih i svesno dajem podršku i zaista očekujem u naredna mjesec i pol dana spektakl u Križevačkoj dvorani. Hvala lijepo gradonačelniku, hvala lijepo na podršci gradu Križevcima koji stoji iza ovog projekta već punih 19 godina. Imam tu čast da sam uspio svih ovih 19 godina biti u organizacijskom odboru turnira i zaista mislim da, kako je gradonačelnik kaže, da je to izrastao jedan turnir koji može se reći da stoji uz bok kutije šibica. Ove godine uz naš 19. po redu turnir Križevci 2017. Ožujsko KTC po prvi puta bit će organiziran i turnir županijskih klubova. Znači u ovom periodu kada nam županijski klubovi imaju hladan pogon, nazovimo to tako, bez utakmica, bez treninga, mislim da će im dobro doći jedan ovakav turnir kako bi održali svoju tjelesnu pripremljenost i u ovom zimskom periodu. A zaboravili smo u samoj najavi reći da uz ovaj već 9. put po redu ide i turnir naših pionira U14 pod nazivom Križevci Cedevita Sport U14. Znači gdje nam se natječu najmlađe dobne skupine iz cijele ove sjeverozapadne regije. Što se tiče nagradnog fonda, on je sveukupni nagradni fond ove godine je 88.000 kuna, gdje u glavnom turniru prvo mjesto koji prijašnjih godina je 40.000 kuna, drugo mjesto 15.000, treće mjesto 10, a za četvrto mjesto je predviđena novčana nagrada od 5.000 kuna, a u turniru županijskih klubova Križevci 2017 Robin Trgovine za prvo mjesto je predviđena novčana nagrada od 10.000 kuna, za drugo 5.000 kuna, treće mjesto 2.000 kuna i četvrto mjesto 1.000 kuna.
Kotizacije za glavni turnir je 800 kuna, dok je za turnir županijskih klubova 400 kuna. Prijave su u tijeku i traju sve do 12.12. do popodnevnih satima, kada ćemo u večernjim satima u 19 sati ovdje u sportskoj dvorani izvršiti izvlačenje skupina. Sustav natjecanja za glavni turnir ostaje isti koji prijašnjih godina, znači skupine po 4 momčadi, gdje je svakoj momčadi zagarantirano minimalno 3 utakmice, dok će u turniru županijskih ligaša biti skupine po 3 momčadi i također bit će, znači, zagarantirane minimalno 2 utakmice. U daljnji nastavak natjecanja ići ćemo natjecanje na ispadanje, kup sistem, a sam broj prijavljenih ekipa dirigirat će i naravno i ulazak u broj ekipa u daljnji sustav, odnosno u kup natjecanje. To ćemo odluku o tome donijeti nakon što ćemo vidjeti broj prijavljenih ekipa. Evo, toliko od mene sad u ovom dijelu, pa ako imaš kakvih pitanja oko organizacijskog dijela samog turnira, evo, stojimo vam na raspolaganju. Vrijeme održavanja utakmica se možda već zna. Znači, koji prijašnjih godina od 17.30 do 22 sata svakodnevno, osim 24. i 25. odnosno 31. i 1. kada će biti slobodni dani, sve ovo vrijeme od 15. do 6.1. će se igrati. Ako će biti veliki interes u turniru županijskih klubova, tada ćemo vjerojatno i neke utakmice, odnosno više njih, morati odigrati za vikend nedjeljom. Ali to ovisi naravno sve o broju ekipa. Ja bih možda samo pitao da nam objasnite za turnir županijskih klubova. Tko se smije prijaviti, ili smije jedna ekipa, dvije, pa to može naglasiti. Da, evo. Znači, ovaj turnir Križevci-Ožujsko je 19. po redu i uglavnom se tu ništa puno nije mijenjalo, kako svake godine, tako i ove. Od ove godine imamo taj novitet koji je gospodin Kovačić spomenuo, to je turnir županijskih nogometnih klubova. Znači, u tom turniru mogu sudjelovati svi klubovi koji igraju županijske rangove natjecanja. Prvu, drugu, treću ili četvrtu županijsku ligu. Sve do četvrte Hrvatske nogometne lige, odnosno međužupanijske lige koju igra i nogometni klub Križevci. Znači, nogometni klub Križevci, Cvetkovec, Virije ne mogu se prijaviti na taj turnir. Samo do prve županijske nogometne lige. To smo napravili ove godine iz razloga da ponovo dobijemo veći broj domaćih ekipa koje smo kroz sve ove godine polako gubili. Hoćemo vratiti na parket te domaće dečke koji isto tako imaju što pokazati. Mogu igrati za klubove isključivo registrirani igrači. Znači, prijavljuju se igrači sa klubskim iskaznicama kao da dolaze na prvenstvene utakmice. Igrač koji je registriran u tom klubu može igrati za taj klub. Ali, ako želi igrati na turniru Križevci-Ožujsko, opet može igrati neovisno o turniru županijskih klubova. S tim da svaki klub može prijaviti 2, 3, 4 ekipe koliko želi, ih selekcije koje želi. Mogu igrati sa juniorima, sa veteranima, sa prvom ekipom, s kojim ekipama žele. Bitno da imaju iskaznice igrača, odnosno da su registrirani igrači u svojim klubovima. To je to. Kotizaciju je gospodin Kovačić rekao, nagradni fond je rekao. Mislim da ćemo dobiti jedan dobar i atraktivan turnir. Nagradni fond je sve, samo nije mali. Generalni pokrovitelj tog turnira su Robin Trgovine, Križevci. I, znači, prva nagrada je 10.000 kuna. Možda još samo spomenuti da u ovom turniru županijskih ligaša nismo ograničili na našu županiju, nego mogu i se natjecati svi županijski klubovi iz cijele regije naše. Znači, ne samo iz Koprivničko-križevačke županije, nego i svih drugih županija, samo da igraju rang županijske lige.
da ne igraju među županijsku. Evo, tu smo pokušali malo da izbacimo ove klubove van konkurencije, čisto da igraju, znači, županijski ligaši. Sportski program ste objasnili, jel imaš nešto od programa što pripremate za gledatelje, nešto što je u sklopu? Pa koji svake godine imat ćemo nagrade za naše gledatelje, a što se tiče revijalnih utakmica, to je još u pripremi i o tome ćemo naknadno vas izvijestiti. Ulaznica? Ulaznica je, znači, koji svake godine donacija od 10 kuna, u završne dvije večeri će biti to 20 kuna preporučena donacija. Ima li će nešto prijavljenih ekipa za glavni turnir? Do sad baš prijavljenih imamo 6, ali u najavi imamo naravno veliki broj, a u samoj županijskoj turniru županijskih ligaša postoji jako veliki interes za sada, no vidjet ćemo ko će se stvarno prijaviti do 12.12. Ima neki broj koji bi vas zadovoljio možda što se tiče prijavljenih? Pa, mene osobno kao dugogodišnjeg organizatora broj 40 u glavnom turniru i nekakvih 24 u turniru županijskih ligaša bi bio zadovoljavajući. Sve više od toga je fantastično. Znači, sam, s obzirom da smo limitirani vremenom u dvorani, mislim da jedan takav broj bi mogli svrstati u skupine i odigrati da nemamo nikakav problem organizacijske prirode. I još nešto, evo da se ja nadovežem, znači termini utakmica će se igrati u isto vrijeme kad i utakmice turnira Križevci-Ožijsko. Ako dobijemo takvih slatkih briga da dobijemo puno više ekipa, i onda ćemo kombinirati vikende, ali uglavnom planiramo da te utakmice igramo paralelno sa ovim turnirom. Znači, da zadovoljimo gledaoce i da sve bude u tom istom terminu. A s druge strane da omogućimo i tim klubovima da igraju pred gledateljima. Znači, znamo da dvorano. Naš turnir je specifičan, o čemu govore i sve te klubovi koji se javljaju ovdje, zbog čega vole doći u Križevce, da igraju nogomet pred publikom, za razliku od drugih turnira gdje kroz grupnu fazu natjecanja igraju u praznim dvoranama. Samo ako možeš jedno, ne znam da sam propustio, kad je točno izvlačenje? Znači, utorak 12.12. u 19 sati ovdje. Tu, a nećete to na trgu imati? Mislim, da ste to... Pa, ideja nije loša, evo. Mogli bi nas misliti. Nema da te vi druga, tu samo dođite. Pa ja cijenim i zaista na trgu ćemo, evo, osigurali smo i vjerujem da će biti posjećeno događanje, ali mislim da ždrijeb ovako zaslužuje ovaj, možda i sportski ambijent, ali i prigodno da ne bude tamo ispalo da bez obzira na dobre namjere da tamo bude ispalo da u masi ljudi da smo uspjeli nekako ždrijeb još zakamuflirati. Ždrijeb je uvijek je ovdje bilo transparentno sve, mislim da je tako. Prijaviš da stoji ekipa, onda moramo na trgu. Nema li će pitanje, ako nema. Onda idemo prema na drugu destinaciju. Evo, hvala vam lijepo. Hvala svima, puno. Evo, hvala.